Erasmus Plus je novi projekt Europske komisije za obrazovanje, usavršavanje, mlade i sport s predviđenim budžetom od 19 milijardi eura. Projekt nudi mogućnost razmjene i stipendiranja učenika, studenata i profesora, kao i stjecanje novih znanja, volontiranja i rad u Europskoj uniji. Nažalost, naša zemlja ne sudjeluje u projektu jer suglasnost nije dalo nadležno ministarstvo RS-a. Oni su odbili učešće u ovom programu, to svoje odbijanje u pismenoj formi proslijedili ministru civilnih poslova gospodinu Noviću, na osnovu čega je on poslao izvješće da Bosna i Hercegovina u ovom trenutku nije zainteresovana za jedan ovakav program. Da je